Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, poštovane zastupnice i zastupnici. Pa evo stvarno mi je i čast na neki način i osjećam to kao privilegiju naći se u prilici zapravo u Hrvatskom saboru razgovarati ili diskutirati o jednoj temi kao što su pitanje osoba s invaliditetom, ali ne samo pitanje osoba s invaliditetom već općenito pitanje osobe. Mi se vrlo rijetko zapravo susrećemo sa nekom temom koja se tiče osoba. Najčešće se susrećemo sa raznim temama koje se ne tiču ljudi već samo posredno na njih djeluju, dok je ovo zapravo, a posebno i trenutak, dakle današnji trenutak. Jučer smo se cijeli dan od jutra do navečer iscrpljivali po za mene dvije frustrirajuće točke dnevnog reda. Jedan je Zakon o dadiljama koji sam osobno doživljavao kao zaista potpuno izlišan u cijelosti i nepotreban, i nakon toga smo se dugo iscrpljivali oko Zakona o minimalnoj plaći i oko toga da li je dovoljno da ta plaća bude 2800 ili 2900 kuna bruto, a ona je ponižavajuća, bila ona 2800, bila 2900 ili 3000 kuna ili je nedostatna za normalan ljudski život, i osjećao sam se zapravo na neki način loše i neugodno ili je moja bruto plaća 7 puta veća, a ja trebam dići glas i ruku da li je nekome dovoljna minimalna bruto plaća 2800, 2900 ili 3000 kuna. Koliko god ona bila, ona će biti nedostatna jer sa 2300 ili 2400 tisuća kuna neto u ovoj državi se ne može danas živjeti životom dostojnim čovjeka. I ta odgovornost kojom se čovjek u takvim situacijama susreće, nisi odgovoran, ali si suodgovoran zapravo na neki način, barem kod mene je stvarala određenu frustraciju i nelagodu što zapravo ne mogu više učiniti, a moram i prihvatiti tu činjenicu, eto društvo u kojem živim. No eto navečer, ako ništa drugo, onda je navečer došla jedna dobra vijest. Dobili smo novog papu, Franju I. To je zaista jedna sjajna vijest. Dobili smo sjajnog čovjeka na čelu naše katoličke crkve, jedna dobar pozitivan događaj. I sada dolazim evo nekako i u duhu tog osjećaja danas na ovu raspravu, na ovu vrijednu raspravu, na ovu raspravu koja nas kao ljude zapravo pomiče, ne samo kad je riječ o pitanju odnosa prema osobama s invaliditetom, već općenito kad je riječ o našem odnosu prema čovjeku kao čovjeku, neovisno o tome da li on ima invaliditet ili nema invaliditet, prema čovjeku kao osobi stvoreno na Božju sliku i priliku. Pravobraniteljica je dosta govorila o pojmu vezano za konvenciju, o pojmu razumne prilagodbe. Dakle, razumne prilagodbe osobama s invaliditetom u odnosu na mogućnosti naravno i država, jedinica lokalne uprave, ali o senzibilizaciji potrebe zapravo da se učine dostupnijim, da se sve učini dostupnijim tim osobama. I tu se zapravo potpuno slažem. Zapravo sjetim se '79. kad sam uselio u jednu zgradu, ta je zgrada imala rampu koja je bila toliko okomita da ni najzdravija djeca se nisu mogla njome uspjeti, a kamoli da bi se neko mogao uspjeti u invalidskim kolicima. Mi smo kao društvo ipak prilično promijenili svoj stav i prilično smo promijenili svoje norme i neki svoj društveni senzibilitet, i mi smo se kao društvo evo otkad je Hrvatske države ipak poprilično promijenili i imamo zaista puno smo osjetljiviji prema pitanju osoba s invaliditetom. Ja mislim da je to općenita tendencija. S druge strane, koliko smo bili nije pitanje samo osjetljivosti već svjesnosti da se neke stvari moraju promijeniti. Hrvatski narod je bio i ostao i širokogrudan i suosjećajan i spreman pomoći, i to smo mi zapravo u svakodnevnom životu, pa i kroz bezbroj humanitarnih akcija, ali i kroz naš odnos ljudi prema ljudima, to je vidljivo. Međutim, nije bila možda dovoljno ukorijenjena svijest o potrebi da moramo neke i zakonske i društvene prilagodbe jednostavno učiniti. I mislim da
I ovakve rasprave pa i ovakve deklaracije, naravno ova deklaracija UN-a o kojoj mi sad raspravljamo jedna je od bezbroj deklaracija UN-a koje ovakve države kao Hrvatska prihvaćaju, one najveće ih u pravilu ne prihvaćaju, a ovakve kao Hrvatska prihvaćaju, male države koje žele nešto činiti ili ima puno deklaracija i raznih odluka UN-a koje velike države nažalost i konvencija koje velike države ne prihvate, male prihvate, mi činimo što možemo, a veliki idu svojim putem. No eto, mi naše hrvatsko društvo gradimo mi, ne gradi ga nitko izvan nas, prema tome naravno i moramo i trebamo učiniti što god možemo. Jedan od problema također koji bi spomenuo, koji se javljao, bilo je pitanje asistenata za djecu s posebnim potrebama. Neovisno o tome, mislim neki su se žalili zbog, postoji danas ajde recimo tako neki politički korektan rječnik ili manje korektan, ali mislim da se ne bi trebali hvatati na terminologiju kako je netko izgovorio neku riječ. No problem tih asistenata djece u školama je prilično izražen jer ta djeca trebaju posebne asistente u školama, a nažalost to je u dobroj mjeri prepušteno financiranje toga gradovima, općinama i županijama. U prvom redu mnoge od njih nemaju novaca i jednostavno ti se programi gase i dio te djece, ja govorim o Požeško-slavonskoj županiji, danas nema asistente i ne može zapravo pohađati školu zato što županija nema novca. I postavio sam i zastupničko pitanje, no nije bilo ni nekog interesa niti odgovora da se zapravo nađu određena sredstva. Neki asistenti bi radili iz onih 1600 kuna ili samo da im se plate barem radni staž, ali eto, tako je to u našoj državi. Također postoji kod nas nešto o čemu također treba progovoriti. To je brojka o takozvanih 450 000 osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj. Dakle, kojih mi kao Republika Hrvatska prepoznajemo. I tu zapravo također postoji jedan nesporazum jer su zbog raznih interesa u raznim vremenima razne skupine prihvaćale i dobivale status invalidnosti ili invaliditeta ili je to bilo put da se ostvari nekakva mirovinska prava i slično. Ja i dalje tvrdim da u Hrvatskoj nema 10% invalidnih ljudi, nema. Ali s druge pak strane, udruga naših slabovidnih i slijepih osoba se žali da imaju praktički najmanji iznos naknade u regiji, a kamoli u Europi. Dakle, hoću reći da na neki način dispergiramo prava, a s druge strane onim osobama koji zaista trebaju pomoć i države i lokalne zajednice, na njih onda dovoljno nismo fokusirani. I tu optiku bi zapravo trebalo mijenjati. Znači zaista detektirati one skupine i one ljude i one kategorije koji zaista imaju problem i na te osobe zaista i usmjeriti i resurse i materijalne i društvene i tim ljudima ciljano osigurati mogućnosti, a ne s druge strane proširivati krug zapravo izvan svake racionalne mjere i onda tu gubi zapravo fokus na prave probleme. I na kraju svakako klub HDSSB-a podržat će ovo posebno izvješće pravobraniteljice. Hvala i vama poštovani zastupniče. Prijavljene su replike pa ćemo po redu. Prva replika je poštovana zastupnica Đurđica Sumrak. Izvolite. Hvala vam lijepo gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Oprostite što sam razgovarala. Uvaženi kolega, upravo i slušale su vašu raspravu neke od osoba sa invaliditetom i upravo zbog toga sam ja sad malo pričala i upućujem vam kritiku. Nije točno, uvaženi kolega, da je svejedno kojom se terminologijom mi ovdje koristimo, na koji način se obraćamo jedni među drugima. Prostite, koje su vaše posebne potrebe kolega? Možete vi to reći?
Ili isključivo mislite da samo posebne potrebe se odnose na osobe sa invaliditetom? To nije točno. Ja mislim da imate i vi isto posebne potrebe. I zamislite, terminologija koja je Šeratonskom deklaracijom usvojena izmijenjena je i u našem hrvatskom Ustavu. Pa kojim pravom onda bi se mi mogli tako indolentno ponašati, reći ma to uopće nije bitno. Pa to je recimo jednako kao da se mi nazivamo kak nam padne na pamet. Vi mene, ja vas, svrstam vas u grupu neku ili osobno, pa kažem ma dobro nije važno. Važno je da vi mene ne tučete, kako ćete vi mene zvati to nije važno. Ma prošla su ta vremena. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Dražen Đurović. Izvolite. Da, poštovana zastupnice, nažalost ja vama ne mogu pomoći. Vi u svojim raspravama sustavno iskazujete određenu uskogrudnost koja vam je nažalost evo jednostavno ne prihvaćate nikakvu širinu, već volite ovako to negdje kanalizirati u nekakve određene tokove. Vjerojatno ste vi od onih koji su do 90. svakoga zvali druže, a poslije 90. svakoga gospodine i to je bilo to kako je zakon propisao i nema odstupanja od toga. Pa evo ja mislim da društvo može biti dovoljno otvoreno da i danas neko nekog zove druže, a da je neko nekoga prije 90. zvao gospodine. Šutim dalje. Sljedeća replika i poštovana zastupnica Jadranka Kosor. Izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Pa zapravo nije replika nego je nastojanje da pomognem u ovoj raspravi, a budući da nema ispravka netočnog navoda onda koristim repliku. Naime, kolega je malo prije spomenuo da ovaj postotak, znači od 10% je problematizirao ga u smislu ima li 10% u Hrvatskoj osoba s invaliditetom. To nije procjena hrvatska, to želim reći. To nije procjena ni jedne hrvatske Vlade ili parlamenta ili bilo kojeg političara, to je procjena Svjetske zdravstvene organizacije. Dakle, to je poznati podatak o tome da općenito u svijetu 10% od ukupnoga stanovništva su osobe s invaliditetom. Pa tako naravno onda i 10% u Hrvatskoj, to je procjena. Taj podatak je sigurno točan, a ono što je isto tako sasvim sigurno, čega smo svjedoci, da smo tijekom Domovinskog rata postali osobito senzibilizirani na osobe s invaliditetom i na odnos društva prema njima. Hvala lijepa. Hvala i vama. Sljedeća replika je poštovani zastupnik Branko Hrg. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Evo, kolega je vrlo emotivno nastupao u ovom svojoj raspravi i obzirom na tu emotivnost i na senzibilnost vjerujem da u Osječko-baranjskoj županiji ima jako puno jedinica lokalne samouprave koji su donijeli strategiju za osobe s invaliditetom, pa mislim da bi to bilo isto dobro znati i ovdje istaknuti da se mi drugi možda krenemo tim putem. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Dražen Đurović. Pa da, ja da budem, nisam mislio da je ovo samo završetak replike, no ja ne živim na području Osječko-baranjske županije i ne znam stvarno, ali ako budete trebali neku pomoć oko toga, ja ću vam svakako biti kontakt pa ćete dobiti potrebnu pomoć i informacije. Hvala.